Ja sam Marko Lujo, predstavljamo Mihaniće. Zaposlen sam kao šef smjene u hotelu Supetar. Na nagovor sestre. Sam na Konoviziji, pošto je rekla da sam dobar zabavljač, pa da probamo zabaviti ljudi. Pa nema strahova, iskreno, jednostavno nema strahova, živimo život kako živimo. Ne bi ništa mijenjao u životu, tako da nema ništa što bih požalio. Kod navoka koje se najviše divim, osim žene, je ženina tetka Luce, koja ima sada preko 90 godina i koja je željna života i pokaziva kako treba živjeti. Žene su bolje od muškaraca u svemu, pošto uvijek, kako se kaže, žena drži 3 kantuna kuće, muškarac 1 kantun kuće. Najromantičnija stvar je, pa mogu reći kad sam zaprosio ženu, kad sam joj naručio usred restorana pjesmu Nikoleta. Od moga nastupa možete očekivati zabavu, show i nadam se da ću potaknuti publiku da pjeva sa mnom. Dođite na Konoviziju jer bit će fenomenalno, bit će lom, bit će pjesma i nadam se da ćete uživati.